vama što ste došli, izdvojili dio vremena večeras ovdje. Udruzi Benedikt i autoru knjige Oliveru za ukazanu čast, ali i obavezu da prezentiram ovu temu. Pozdravljam sve žive svjedoke vremena, ističem vas koji poznajem, znam da vas ima ovdje, kojih ne prepoznajem, ali pozdravite, molite moga kolegu iz rova, Miće Čuka, bojnika Miće Čuka. Želim poći od argumentiranih povijesnih činjenica. Što znači ovo što ću vam govoriti. Nisam bio u jednom dijelu svjedok događaja, ali pozivam se na literaturu. Čovjek i rat, knjiga pokojnog generala Ive Jelića. Rukopis i priprema za knjigu Kuda ideš domovinom, pokojnog pukovnika Joze Radanovića i utemeljitelja i prvog zapovjednika 9. bojne HOS-a i razgovore sa svjedocima. U obrani Dubrovnika sudjelovalo je 4 voda i 1/10 9. bojne HOS-a. Vod pod zapovjedništvom Majka Marasovića, pokojnog. Vod pod zapovjedništvom Drage Grabovca. Vod pod zapovjedništvom Slavena Zeca, pokojnog. Vod pod zapovjedništvom Ivana Barba Perkušića, pokojnog. Taj vod je u 2 navrata dolazi u Dubrovnik. I 10 pod zapovjedništvom Ive Milanovića. Vidite koliko pokojnih ima. Vod pod zapovjedništvom pokojnog Majka Marasovića nije opisan i elaboriran u ovim podacima. Vod HOS-a gospodina Slavena Zeca. Dana 10. na 11.11.1991. sprovedena je smjena koji je od samostalnog voda preuzeo vod HOS-a pod zapovjedništvom Slavena Zeca. Dana 12.11. u večernjim satima vod HOS-a pod zapovjedništvom Slavena Zeca povukao se sa Srđa, nakon što su u teških dana poginula 3 pripadnika voda, Ante Jerko Landikušić, Vladimir Vuković Vata i Božo Merčep Kadila. Postrojba ovog voda pogibije u 3 svojih pripadnika psihološki je uzdrmana i nije bila u stanju dalje izvršavati ovako tešku zadaću. Zapovjednik obrane Dubrovnika s razumijevanjem je dodijelio lakšu zadaću obrana obalnog dijela na zapadnoj strani grada Dubrovnika, gdje ostaju do 6.12. Naime, prijetila opasnosti od mornaričkog desanta, tako da i ta zadaća nije bila baš laka. Vod HOS-a pod zapovjedništvom Drage Grabovca. Istovremeno s dolaskom voda HOS-a pod zapovjedništvom Slavena Zeca u Dubrovnik je ubačen i vod HOS-a pod zapovjedništvom Drage Grabovca. Ovom vodu dodijeljen je zadatak obrane Mokošice. Vod je raspolagao sa 20 pripadnika naoružanih puškama bez ikakve vatrene podrške jer nisu raspolagali nikakvim sredstvima veze, pa time nisu imali ni vezu sa zapovjedništvom obrane Dubrovnika. Uočeno je nadiranje neprijateljskih snaga i pješarstva iz pravca Osojnika, pa je zapovjednik Gradovac poduzeo određene mjere, minirao se u Mokošici cesta iz pravca Osojnika, jer bila je pogodna za zaprečavanje na 2 veće krivine, u pukotine su stavljeni eksplozivi i zapriječen je pristup njihovim poklopima, tenkovima. I to je neko vrijeme onemogućilo prodiranje neprijateljskih snaga. Pred sumrak 12.11. zapovjednik Grabovac je s nekoliko svojih vojnika krenuo bijelim golfom na Rožatu, došli do crkve i tada je neprijatelj pogodio golf, ali oni su na sekundu 2 prije izašli iz golfa i krenuli prema crkvi. To su bile sekunde do pogibije. Znači, cijela skupina izbjegla stradavanje u posljednji trenutak. Nakon toga neprijatelj se približavao iz drugog smjera. Došli na 30 metara od crkve. Stisli su ih. Grabovica zapovjedio otvaranje vatre iz svih raspoloživog pozicija i naoružanja. Zašli se jauci i psovke neprijateljskih vojnika koji su se povukli na daljinu preko 150 metara u tom trenutku. I kad je padala ta noć, da bude još to interesantnije, hrpa civila iz Mokošice i Komolca je
tim putem, tih 150 metara krenulo prema Dubrovniku i u toj poprilično kaotičnoj situaciji trebalo se snaći jer i među tim civilima ostala je mogućnost da bude koji ubačeni diverzant i da oslabi borbenu moć branitelja Dubrovnika. Ovaj vod gospodina Grabovca ostaje u obrani su Stjepana s 9 svojih boraca radi sprječavanja mogućeg napada neprijatelja iz pravca Komolca narednih nekoliko dana. Vod pod zapovjedništvom Ivana Perkušića Barbe. Dana 26.11.1991. gospodin Perkušić je obišao sa zapovjednikom Marinovićem položaje i odabrao položaj Srđ iz razloga što je bio najbliži neprijateljskim snagama i najugroženiji. Dan poslije polovica voda ovoga HOS-a kojem je zapovjedao Joško Rogorčić Roga zaposlili su položaje u Tvrđavi i čuvali ih do 1.12. kada je drugi dio voda došao na smjenu kojim je upravljao Ivan Perkušić Barba. U 6 sati 6.12.1991. bojovnik Željko Klarić došao je do Barbe s viješću da se nešto sprema. Radilo se u stvari o dobro maskiranom privlačenju neprijatelja samoj Tvrđavi. A Srđ je pogođen granatom, nedugo nakon toga pogodila je druga, treća, četvrta i to se pretvorilo u siloviti topnički napad. Položaji neprijatelja u tom trenutku su udaljeni oko 500 metara.